Dragi prijatelji, ali slabo vam zvučnik radi, neka ga pojasni. dragi prijatelji, znani i neznani, hvala vam lijepo na potpori koju ste mi pružili. Hvala vam na potpori jer niste pružili potporu samo meni, nego istinu koju ja govorim. Ima jedna narodna uzrečica koja kaže: nitko se ne češe gdje ga ne svrbi. Ja sam govorio o četništvu u Srpskoj pravoslavnoj crkvi, o veličanju četništva. Zašto se onda Milorad Pupovac osjeća prozvanim? Zašto Milorad Pupovac kaže da sam uvrijedio sve Srbe? Zar Milorad Pupovac kaže da su svi Srbi četnici u Hrvatskoj? Milorad Pupovac je uvrijedio sve Srbe u Hrvatskoj takvom izjavom. Četnici su nas klali u Drugom svjetskom ratu. Onda su obukli partizanske uniforme pa su nas klali poslije Drugog svjetskog rata. Onda su se obukli u uniforme Jugoslavenske narodne armije pa su nas klali u Domovinskom ratu. Onda smo ih sredili 95. godine. Ali su 2000. ponovo obukli u neke druge uniforme, neke jugoslavenske. Preobukli su se u neke hrvatske političare, u neke nazovi hrvatske novinare i sada nas kolju lažima o hrvatskom narodu. Prije su ubijali tijelo, a sada ubijaju dušu hrvatskog naroda.